Komunalno Dubrovnik, nažalost, još uvijek ne pripada razvijenim gradovima Europske unije. Jedan od problema je odvodnja i kanalizacija, posebno u povijesnoj jezgri. Tako je, dakle, sva porovetna dokumentacija je napravljena, poslana na suglasnost konzervatorskom odjelu. Očekujemo vrlo skoro i mišljenje konzervatorskog odjela sa kojim smo, i to treba reći, od samog početka zajednički radili na ovom projektu i sudjelovali su zajedno sa upravom vodovoda, odnosno sa gradom Dubrovnikom u razradi cijelog projekta tako da tu ne očekujemo neke značajne probleme. Idući korak se pak nameće sam po sebi. Nakon što dobijemo suglasnost, kreće se u raspisivanje javne nabave i onda negdje iza Svetog Vlaha sa konkretnim radovima koji bi trebali trajati do početka svibnja mjeseca. A posljednji put kada se radilo na kanalizaciji na Stradunu u većem obujmu, dobar dio gledatelja još nije bio ni rođen. To su prvi veliki radovi na sanaciji kanalizacijske mreže u posljednjih 50 godina koji će, vjerujem, nakon što budu okončani osigurati da više stradu nikad ne pluta, a ujedno će osigurati i redovno održavanje navedene kanalizacijske mreže jer će se postaviti i okna koja neće naravno biti vidljiva, ali će postojati kako bi se redovito čistila navedena kanalizacijska mreža. Nakon ove faze radova mora će paziti ugostitelji što se tiče ugostitelja sa njima ćemo održati sastanak a, sredinom siječnja gdje ćemo a, raspraviti o ugradnjima stolovaca o svim onim ugostiteljskim objektima u kojima oni nisu ugrađeni a, kako bi se i nakon što saniramo navedenu kanalizacijsku mrežu ipak vodilo računa o tome što kako i na koji način se ispušta u kanalizacijsku mrežu napominjem ovdje se radi samo o glavnom vodu onom koji se nalazi na stradunu a nas čeka onda nakon toga i sanacija svih poprijeg ulica kako bi u potpunosti riješili cjelokupno pitanje kanalizacijske mreže, mreže povijesne jeskre. Prvi čovjek vodovoda još uvijek čeka jednu dozvolu konzervatora. Da, vodovod je dakle predao svu potrebnu dokumentaciju, čekamo odobrenje konzervatora. Prvo smo dobili negdje u 12. mjesecu, s njihove strane su postavljeni dodatni uvjeti budući se radi o spomeniku kulture kao što znate. Nije, nije objekat kao negdje u lapadu u gružu pa ćemo raditi kao što obično radimo. Čekamo rješenje i nadamo se da ćemo ga dobiti čim prije da bi mogli čim prije započeti radove. Naravno i vrijeme igra ulogu u radovima. Nakon feste Svetog Laha, eto i turističke sezone. Koje god doba godine da radite na Stradunu, u određenom dijelu građana sigurno da neće odgovarati ni, ni radovi, ni mirisi, ali ovaj dio poslova se mora odraditi. Mi ćemo se prilagoditi i gradu Dubrovniku, i festi Svjetog Vlaha, i turističkoj sezoni. Koliko uspijemo napraviti, nastavak ćemo raditi kada prođe turistička sezona. Strpljen spašen, krilatica je koja će još jednom biti testirana na najljepšoj ulici na svijetu.